i manji život. Oni koji su stvarno nesrećni su zapravo bankroti riznica vjerovanja i gotovine uvjerenja. Oni su zauvijek u nesreći, ljutni, poniženju i prezrenosti. Uzvišeni Allah kaže: "A onaj ko okrene glavu od knjige moje, taj će teškim životom živjeti." Sura Taha 124. ajet. Ništa drugo dušu neće ustrećiti, urediti, očistiti, razveseliti i ukloniti joj sjetu, brigu i nemir kao imanu Allaha, gospodara svih svjetova. Život nema slasti ako nema imana. Ako se vjerovanje izgubi, nema života i nema dunjaluka onome ko ne živi vjeru. Ateistima je samoubistvo idealan način za odmor od ovih tereta, okova, tmina i nesreća. Kako je život bez imana nesrećen? Kako je vječno prokletstvo obuhvatilo one koji su napustili Allahov program na zemlji? Uzvišeni Allah kaže: "I da mi srca njihova i oči njihove nećemo zapečatiti i da nećemo vjerovati kao što ni prije nisu vjerovali i da ih nećemo ostaviti da u zabludi svojoj lutaju smeteni." Sura An'am 110. ajet. Došlo je vrijeme da se svijet potpuno uvjeri da nema drugog božanstva osim Allaha, nakon dugog i mučnog iskustva kroz protekla stoljeća, nakon kojih je razum shvatio da su idoli praznovjerje, nevjerovanje prokletstvo, ateizam obmana i da poslanici govore istinu, da je Allah istina, da njemu pripada vlast, hvala i da on sve može. Srazmjerno vjerovanju, jačini i slabosti, toploti i hladnoći, biva sreća, rahatluk i smirenost. Uzvišeni Allah kaže: "Onome ko čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo dati da proživi lijep život i doista ćemo ih nagraditi boljom nagradom nego što su zaslužili." Sura An-Nahl 97. ajet. Spomenuti lijep život je stabilnost njihovih duša radi ljepote obećanja gospodara, ustrajnost njihovih srca u ljubavi prema stvoritelju, čistota savjesti od prljavštine, poremećaja i hladnoća njihovih nerava pred nezgodama, smirnost srca i zadovoljstvo određenjem, jer su se zadovoljili Allahom kao gospodarom, Islamom kao vjerom i Muhammedom alejhis selam kao poslanikom.